Slavko Matanović, hrvatski je bioterapeut koji je svoj centar pronašao u Bugarskoj, no njegov utjecaj i rad se sve više širi na globalne razmjere. Slavkov rad u oblasti duhovno-energetske medicine je vrlo cijenjen, te uvelike doprinose razvoju cijele oblasti. Također, Slavko je veliki promoter duhovnosti i bioenergije putem svojih društvenih mreža i medijskih nastupa. Uz samo pomaganje ljudima da nađu put do iscjeljenja, Slavko drži i edukacije za obrazovanje iz fizioenergoterapije, čiji je i sam začetnik, odnosno zasnivatelj, te je nekoliko godina bio predavač na Medicinskom fakultetu Strossmayer u Osijeku na katedri za integrativnu medicinu. Slavko. Poštovani doktore Osmanagiću, poštovani gospodine Kovačeviću i Evelina i poštovani kolege, putnici i tragači za istinu. Beskrajno sam vam zahvalan, vama organizatorima, doktoru Osmanagiću, gospodinu Kovačeviću i Evelini. Šta ste prepoznali vrijednost i važnost ovog organizacijskog momenta da stvorite jednu prvonačelnu strukturu za razvoj duhovnosti i svjesnosti. I pravi je moment, ili bolje rečeno, nekako ste na vrijeme uhvatili, ja bih se usudio možda reći, posljednji vlak za ovo. Ovo naše uvezivanje koje ste omogućili i pozvali nas ovdje ovakav veleban, prekrasan skup divnih individualnih duša je ključni zato što će omogućiti svima nama da razmijenimo naša znanja, spoznaje i iskustva i da iznesemo svoja koja imamo, to jest da učimo jedni od drugih. Ovdje sam danas čuo prekrasne ljude koji su govorili predivne stvari. Neki su spominjali Nikolu Teslu. Ima njegova jedna izreka kad je kazao, kada duhovnost uđe u nauku, da će nauka više se razviti u 10 godina nego u sve vrijeme ispred toga. Ja osobno vjerujem u to da je to tako. I nekako mi se čini da bi možda ovo, ovaj skup, ova inicijativa upravo i bio put da duhovnost uđe u nauku, zato što vidim da ovdje sjede i znanstvenici, visoko obrazovani ljudi, koji se u isto vrijeme bave i duhovnošću. Sigurno je put povezivanja i osvješćivanja duhovno-energetskih znanja i znanosti i implementiranje u sveukupni obrazovni sustav. Bez njega teško ćemo iznijeti ovo što nosimo u sebi, svoje spoznaje i duhovno-energetska znanja, ako ne uđu u znanost. Mislim da je možda došao jedan trenutak za stvaranje jedne nove nauke, duhovno-energetske nauke, i da ona zauzme svoju poziciju rame uz rame svim ostalim. Ta nauka naravno u Božjem svijetu postoji, Bog je dao, zato mi svi ovdje skupa i tragamo za njom i zbog toga smo i došli upravo na ovo mjesto i na ovaj nivo svijesti gdje se sada nalazimo. Bilo bi mi izuzetno drago da vi znanstvenici, profesori, doktori, krenete tragom osnivanja jedne takve nauke, duhovno-energetske nauke. Mislim da bi u početku mogla ići rame uz rame, vjerojatno će se poslije i podijeliti na duhovnu i na energetsku nauku. Ja u mom poslu se bavim duhovno-energetskom medicinom i bila je u početku energetska, međutim sve više uzima duhovnu stranu, zato što mi kao ljudska bića do sad nismo se baš mogli usrećiti po pitanju zdravlja
sa onim šta nam se nudi u smislu isceljenja i lječenja. Ovo ovde mjesto gdje se nalazimo nije niti malo slučajno. Ono je izgrađeno od nekih drevnih civilizacija na temelju njihovih naučnih dostignuća, spoznaja, i mi danas možemo razvijati sebe u ovom momentu u kojem se nalazimo. Ovo prekrasno mjesto, kako ga je dr. Osmanagić nekad nazvao, distrikt slobode, neovisnosti, to je tako, jer je ono oslobođeno od uticaja negativnih energija. Kao što svako od vas je puno puta čuo pojam energija, pa onda kažemo energija bosanskih piramida, pozitivna energija, negativna energija, ovako i onaka. Trebamo znati da postoje božanske energije, ali isto tako da postoje i druge energije nekih drugih entiteta, koje baš i ne dopuštaju da se desi ovo što mi sada radimo. Šta mi to radimo? Mi tragamo za istinom, za slobodom, da je izdefiniramo i da je možemo konzumirati i da možemo biti svjesni nje. Sloboda nam je data, to vrlo dobro znamo, vjerojatno svi ovdje prisutni, od Boga našim rođenjem. Imamo pravo na nju. Reći ću vam, kako smo i govorili ovdje danas, dr. Osmanagić je otvorio tu temu, baš je i počeo ovaj skup isključivo s njom, da upoznamo ko smo mi, kako to izgleda ljudsko biće. Zahvaljujući nama ovdje, vidim prisutnim kolegama, terapeutima koji smo profesionalci u energijama, zahvaljujući svom radu mi smo došli do nekakvih spoznaja, kao što je i dr. Osmanagić kad je počeo dokazivati postojanje piramida, pa je usput došao do raznoraznih otkrića i sfera koje je otvarao i otvarao oči i sebi i svima nama, ostalima koji ga slijedimo i pratimo, tako i mi imamo beskrajnu mogućnost kad krenemo na put traganja za našom osobnošću, da vidimo ko smo, uvijek se pojave neke nove stvari koje ne postoje u ovom trenutku na planeti. Odnosno, one postoje, ali mi ih ne znamo za njih. Tako je i dr. Osmanagić otkrio jednu važnu stvar, a to je upravo razlog zašto smo se tu skupili, duhovnost i svjesnost, a u stvari je išao dokazivati postojanje ovih prekrasnih, najdrevnijih piramida na planeti. Svako od nas ovdje ko sjedi, vjerujem da vrlo rado će otkriti i tražiti, tragat beskrajno za istinom, svojom istinom. I to je možda jedna od najljepših stvari koja će se svima nama desiti, da svako od nas otkrije svoju istinu, a ne da slušamo istine koje nam govore, uče nas u svrhu manipulacije, zatupljivanja i još gore od svega toga, sakrivanja kako smo mi to biće i koje su naše mogućnosti i prava. Ako mi njih ne znamo, s nama može manipulirati svako. Međutim, kad ih otkrijemo, onda ćemo shvatiti da smo apsolutno slobodni. Reći ću vam dio znanja koja su došla do mene kroz moj rad, a to je u smislu još jednog definiranja ko smo mi ljudsko biće. Govorili smo mi tu danas, ljudi prije mene su pričali o tome, da smo mi kompleksno biće koje imamo jedno fizičko tijelo, imamo jedno energetsko tijelo, imamo jedno duhovno tijelo, dušu, i imamo duh. Fizičko tijelo, to svi znate, vidite ga u ogledalu. Energetsko tijelo ili aura je, kako mu opis i govori,
energetsko, ali ima jednu materijalnu komponentu. Sljedeće, po strukturi je duša. Duša je vječna. Niti se rađa, niti umire. I ona ima jednu materijalnu komponentu i znanstvenici su zbilježili, izvagali i opisali. Četvrto tijelo koje mi posjedujemo je duh. To je čista Božja čestica u nama. Čisti Bog. S obzirom da imamo Boga u sebi, imamo i apsolutnu slobodu i mogućnost izbora. Jedini naš problem, ako nismo svjesni svojih tijela, niti toga što oni znače i kako se možemo s njima služiti. Imaju, kao što imamo Božju stranu koja nam je stalno otvorena i kroz svoje kanale, anđelske i božanske, nam stalno stiže pomoć. Mi nismo sami, nemojte misliti, niti jedan u ovom ovdje obliku. Postoje bića koja nemaju fizičko tijelo, a stalno su među nama. Ja dolazim iz kršćanske religije, pa mogu ih nazvati imenom anđeli i arhanđeli. Ne mogu komentirati nepoznato, te su mi druge religije i ne mogu ništa tamo pričati. Ta bića su uvijek s nama i uvijek nam pomažu. Onog trenutka čarolija nastaje kad u njih povjerujete i kad im dadnete mogućnost da vam pomažu i kad ih pozovete da vam pomažu. Međutim, vodite računa, jako je važno, u trenutku kad se obraćate tim bićima, postoji i druga strana. Dr. Osman Agičić je otvorio i zatvorio izlaganje sa rečenicom tamno, svjetlo. Tamnina i svjetlina, i to je istina. Jer ima jedno iscijeljenje koje radim na duši, a dušu treba iscijeliti svakom jednom od nas ovdje. Vrlo često se pojavi taj drugi entitet koji vi ne možete prepoznati, pa vam ponudi ono što ste tražili, ali za uzvrat će vam uzeti dušu. Potpisat ćete ugovor s njim i duša će ostati zarobljena. Svaka sljedeća inkarnacija dok se ne očisti, duša ostaje zarobljena. Ili dok se ne iscijeli. Zato je važno kad se obraćate nečemu, božanstvu, univerzumu, stvoritelju i zatražite nešto, tražite slobodno, imate pravo. Kao Božja djeca svi imamo pravo na to. Važan segment je da to uvijek bude usklađeno sa Božjim i da je od Boga. U praksi koju radim, izuzetan broj ljudi, veliki, ima ugovore s tamninom. Najvjerojatnije niste ni svjesni. Ja sam do sad šutio. Nisam o tom pričao, nego sam radio. Kao iscijelitelj, date su mi ovlasti da mogu raskinuti sve što postoji tamo, ali je došlo vrijeme kroz ovaj sada skup i ovakve događanja da pričamo je li je važno ako u ovom momentu nismo stigli u razinu ove tamnine, da se osvijestimo da postoji, da ne bi slučajno tamo gdje svi želite stići napravili deal sa tom drugom stranom. Zahvaljujem se svima što ste slušali i hvala što ste napravili ovo, doktore, da možemo čuti svako od nas, iznijeti svoju istinu, da čujemo druge i da možemo učiti, napredovati i razvijati se. Hvala svima.